lokalno Podravskog radija. Dobar vam dan na početku lokalnog Podravskog radija. Stožar civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije obavještava javnost kako su na području Koprivničko-križevačke županije nakon pristiglih nalaza potvrđena 3 nova slučaja bolesti COVID-19. Trenutno su aktivna 24 slučaja bolesti COVID-19, ozdravilo je 5 osoba, a na bolničkom se liječenju nalaze 2 osobe. Od početka pojave SARS-CoV-2 virusa na području županije, bolest COVID-19 potvrđena je kod 8331 osobe. Tijekom jučerašnjeg dana izuzeto je 26 uzoraka sa sumnjom na koronavirus. Stožer civilne zaštite Koprivničko-križevačke županije apelira na građane da se pridržavaju svih epidemioloških mjera prevencije i zdravstvenih uputa kako bi se ograničilo širenje zaraze koronavirusa. Samo odgovornim ponašanjem možemo zaštititi vlastito zdravlje i zdravlje sugrađana. Grad Đurđevac otvorio je program potpora u poljoprivredi, što je za Podravski radio pojasnio gradonačelnik Hrvoje Janči. Program potpora u poljoprivredi je otvoren cijelo vrijeme, odnosno tokom cijele godine. Ove godine je otvoren tek u proljeće jer je to četverogodišnji program kojeg treba odobriti ministarstvo, tako da prvih nekoliko mjeseci nije bilo tog natječaja, ali evo vratile su se sve one mjere koje su bile i ranije. Poduzetnici su jako dobro upoznati sa tim mjerama jer prošle godine je 53 poljoprivrednika, odnosno OPG-a, koristilo mjere u iznosu od preko 200 tisuća kuna. Mi smo do sada evo zaprimili 16 zahtjeva, ali svakako evo poziv svima da se prijave na naš natječaj, da vide na našoj web stranici mjere koje su im pogodne za njihovu djelatnost i da im pomognemo u njihovoj poljoprivrednoj aktivnosti ili turističkoj djelatnosti koju obavljaju na svojem poljoprivrednom imanju i da na taj način zapravo potičemo i zapošljavanje na području grada, ali i stvaranje novih radnih mjesta. Rekao je gradonačelnik Janči i spomenuo da se svi zainteresirani mogu uključiti i u projekt Podravinoteke, dobivanjem oznake kvaliteta Podravine kojom se promoviraju domaći proizvodi. Pa jedna od mjera koja se koristi u mjerama poticanja poljoprivrede je i oznaka kvalitete, odnosno kvaliteta Podravine ili kako mi to volimo reći Podravinoteka. Do sada imamo 45 proizvođača koji su registrirali preko 100 proizvoda u našoj Podravinoteci od 2016. godine i zapravo Podravinoteka pomaže svim našim proizvođačima cijele Podravine, dakle od Ludbrega do Pitomače, da brendiraju svoje proizvode, prezentiraju na sajmovima, na manifestacijama u cijeloj Hrvatskoj i da zapravo pod jednom zajedničkom markicom mogu prodavati svoje proizvode. Moram reći da evo uskoro će krenuti i uređenje prostora u našem novom posjetiteljskom centru u podrumu koji ima Udruga vinogradara. Tu će biti smješten i prostor Podravinoteke, tako da će svi posjetitelji koji dođu u Đurđevac u naš posjetiteljski centar moći isprobati, ali isto tako i kupiti naše domaće kvalitetne proizvode. Rekao je gradonačelnik Janči. Na temelju članka 46. statuta općine Kalinovac, mišljenja o usklađenosti prijedloga potpore male vrijednosti Ministarstva poljoprivrede i programa potpora poljoprivredi na području općine Kalinovac za ovu i iduću 2022. godinu, općinski načelnik općine Kalinovac raspisao je javni poziv za subvencioniranje umjetnog osjemenjivanja u ovoj godini, a detalji su dostupni na web stranici općine Kalinovac. Središnji državni ured za demografiju i mlade pokrenuo je projekt e-dječja kartica Mudrica, novu e-uslugu na sustavu e-građani, jednu od novih poticajnih mjera obiteljske i populacijske politike koja je namijenjena roditeljima, udomiteljima i skrbnicima, a čije korištenje omogućuje razne pogodnosti ili popuste na proizvode ili usluge kod dogovorenih partnera iz javnog i privatnog sektora. Detalji vezani uz e-dječju karticu Mudrica, novu e-uslugu na sustavu e-građani, dostupni su na web stranici općine Drnje.
Sutra u nedjelju se tradicionalno slavi Velika meša u Molvama, a u organizaciji općine Molve pripremljen je cjelodnevni program i zabava. Ove godine večer će obilježiti grupa Vigor koncertom u 22 sata na školskom igralištu. Jučer 13. kolovoza oko 13:30 u šumi nedaleko Starigrada pronađeno je mrtvo tijelo nestale Dragice Kezić, rođene 1937. godine, čiji je nestanak prijavljen 18. srpnja ove godine. Na mjestu događaja obavljene su očevidne radnje, a tijelo je prevezeno na odjel patologije Opće bolnice Koprivnica radi vršenja obdukcije, a policijski službenici će dostaviti izvješće nadležnom državnom odvjetništvu. Jučer 13. kolovoza oko 18:30 u Đurđevcu u Međašnoj ulici uslijed sukoba više osoba, jedan 50-godišnjak zadobio je teške tjelesne ozljede te prevezen u opću bolnicu Koprivnica. Dvije osobe su uhićene te se provodi kriminalističko istraživanje. Nadalje, između 11. i 13. kolovoza u mjestu Molve u ulici Medvrti nepoznati počinitelj provalio je u obiteljsku kuću te otuđio novac i zlatni nakit, oštetivši vlasnika za više tisuća kuna. Policija traga za nepoznatim počiniteljem i otuđenim predmetima. Između 13. i 14. kolovoza u Virju na trgu Bana Josipa Jelačića nepoznati počinitelj provalio je u kiosk. Materijalna šteta bit će poznata po zaprimanju odštetnog zahtjeva, a policija traga za nepoznatim počiniteljem. I na kraju, provedenim kriminalističkim istraživanjem sumnja se da su dvojica dječaka između 11. i 12. kolovoza u Križevcima u ulici Nikole Tesle provalili u aparate za regulaciju pranja u samoposlužnoj autopraonisci, oštetivši vlasnika za više stotina kuna. O događaju će biti dostavljeno izvješće nadležnom državnom odvjetništvu i Centru za socijalnu skrb. Sport. U utakmicama polufinala i finala jučer je završen drugi malonogometni turnir kvartova grada Đurđevca. Pred prepunim stadionom Šrca u Đurđevcu u veličanstvenoj atmosferi nogometa i zabave mlada, brza i odlična ekipa nogometnih znalaca svrstana u ekipu Ledine 2, pobjedivši iskusnu ekipu Novo Selo 1, obranila je titulu prošlogodišnjeg pobjednika turnira kvartova grada Đurđevca. Rezultati polufinala su sljedeći. Novo Selo 1, Ledine 1, rezultat 7-2. Zatim Ledine 2, Peski 1, rezultati 3-2. Utakmica za treće mjesto, Peski 1, Ledine 1, rezultat 6-2, a u finalu Ledine 2, Novo Selo 1, rezultat 5-2. Za najboljeg strijelca proglašen je Nino Šehić, Novo Selo 1, najboljim golmanom Dominik Slaviček, Ledine 2, dok je najboljim igračem turnira proglašen Davor Kožar, Ledine 2. Pehare i priznanja ekipama uručio je gradonačelnik grada Đurđevca Hrvoje Janči. Sigurnom i uvjerljivom pobjedom protiv Sokola iz Sokolovca, NK Tomislav Drnje izborio je finale turnira u Starigradu, u kojem ih u nedjelju čeka istoimeni domaćin. Utakmica je igrana u paklenim uvjetima, vani je bilo gotovo 35 stupnjeva, no dečkima to nije smetalo i već nakon 5 minuta igre vodili su s 2 gola razlike. Zabili su Bači i Hrženjak. Na kraju su Drnjanci slavili rezultatom 6-2, koji su baš kao i u dvoboju protiv Koprivnice igrali bez 6-7 igrača. Što se tiče druge utakmice, Starigrad je bio bolji od Omladinca iz Herešina i vesele se nedjeljnom finalu pred velikim brojem publike u utakmici koja se igra u 18:20. Vrijeme. Na kraju lokalnog podravskog radija, do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano, vruće i vrlo vruće. Vjetar većinom slab, na Jadranu slab do umjeren, zapadni i jugozapadni uz najvišu dnevnu temperaturu zraka uglavnom između 32 i 38 celzijevih stupnjeva, a u ovom trenutku u Đurđevcu i njegovoj najbližoj okolici mjerimo 34 celzijeva stupnja. Sutra pretežno sunčano, te i dalje vruće i vrlo vruće. Poslije podne na kopnu mjestimice umjerena na oblaka, a prema večeri
na sjeverozapadu i zapadu raste vjerojatnost za poneki pljusak s grmljavinom. Vjetar većinom slab, jugoistočni i jugozapadni, na večer na sjeverozapadu prolazno do umjeren sjeverni i sjeverozapadni. Na Jadranu ujutro slaba bura, danju jugozapadni i zapadni vjetar, a najniža temperatura zraka sutra između 15 i 21 Celzijev stupanj, na Jadranu od 23 do 28, a najviša dnevna temperatura sutra uglavnom između 32 i 38 Celzijevih stupnjeva. Lokalno Podravskog radija sufinancirano je sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija. Lokalno Podravskog radija.